dalje. Može. Ključan sam, okej. Nije. Jel se čujemo? Ok. Evo, dobar dan svima. Pozdravljam vas u ime Agoga centra i zahvaljujem svima na sudjelovanju. Sad ću vam predstaviti... Predstavljam U7 ligu na kojoj su sudjelovali NK Kerverc 3 ekipe. Matulji, Futsal škola Zagi, NK Hrvatski Leskovac, NK Brezovica i NK Devetka. Sad ću vam predstaviti MNK Matulji i zamoliti ekipu da dođu po medalje. Matulji, ajmo. Ne, mi smo Leskovac. Ne, ovo je Leskovac. Ovo je Leskovac. Ajde, može i Leskovac. Može, ajde, odite. Ekipu Zagija da dođu po svoje medalje. Ajmo, bravo! Može sad MNK Matulji ekipa po medalje. Čestitke dečki. I cure. Izabrani su Mateo Stanić, MNK Matulji, odi po svoju diplomu. Kasnije dečki odete tamo da vam upišu ime i prezime. Marko Matić, MNK Matulji. Diploma.
Borna Mandić, MNK Matulji. Mateo Mandić, MNK Matulji. Niko Čurić, MNK Matulji. Bravo, dečki. Luka Murgić, NK Hrvatski Leskovac. Marin Novotni, NK Hrvatski Leskovac. Ivan Grdenić, NK Hrvatski Leskovac. Mija Šporčić, MNK Hrvatski Leskovac. Bravo, Mija! Ana Kos, NK Hrvatski Leskovac. Bravo! Ana, vrati se! Antonio Rožanković, Peše Zagi. Maro, ali ne znam prezime, sorry. Maro Globan, to će zadi. Jakov Vilešić, to će zadi. Toma Ninčević, to će zadi. Karlo Tatar, Peše Zagi. Čestitamo svima. Ok, idemo sada na dodjelu pehara. Četvrto mjesto osvojili su nam NK Kerver. Treće mjesto osvojili su nam dečki iz Hrvatskog Leskovca. Sure. Drugo mjesto ide za Peš Zagi. A pobjednici u 7 lige je MNK Matulji. Hvala još jednom svima.